proučavanje Svetog pisma i sagledavanje Gospoda kroz njegove svete evanđelske zapovijesti. Jer čovjek koji živi po svetim evanđelskim zapovjestima, naravno u studiju, uz podvig, živeći po njima, čisti svoje srce, što više ih unoseći u sebe, sve više čisti svoje srce, jer sveta evanđelska zapovijest je svijetla, sveta i čista. I ako se unosi u naše srce, ona ga čisti. Naravno, to je proces i bolan i naporan, ali u isto vrijeme i spasonosan. I čovjek kroz svetu zapovijest gleda Boga. Zbog toga svaki čovjek koji kaže da vidi Boga, a ne živi po njegovim svetim zapovijestima, laža je i ne govori istinu i ne može Boga vidjeti. Boga može da vidi samo onaj ko živi po njegovoj svetoj volji, koji je svoje srce očistio svetom voljom i koji ga kroz ispunjavanje svetih zapovijesti Božih gleda. I zbog toga su bogovjetnici, bogonosci, svetitelji uvijek bili ljudi koji su sa strahom Božim i slušali riječ Božju i ispunjavali. Vidite, braći i sestre, čuti zapovijest Božju, to nije mala stvar. Čuti zapovijest samoga Gospoda, samo je čuti, poslušnuti, to je veliki događaj. I u prostom, da kažem, tom čuvnom smislu, čuo sam riječi Božje. Imamo situacije, pa kaže, snimljen tamo razgovor sa nekim starcem. Konkretno, starac Pajsije, pa ima neki audio zapis, nije dovoljno jasan, ali čuje se glas starča, pa to bude nekako blagosloveno. Imamo i besede svetog vladike Nikolaja, vrlo loše snimljene, koliko je tehnika onda mogla da pruži, i vrlo teško razumljive, pa ih čovjek pusti pa sluša, to je glas, kaže, svetog vladike Nikolaja. I mislim da piše tamo na tim izdanjima, tamo u sadržaju, pa kaže glas svetog vladike Nikolaja. Samo glas da mu se čuje, pa čovjek sa strahom Božim sluša taj glas. A u svetom evanđelju, braći i sestre, imamo glas samoga Gospoda i njegovu svetu riječ. Tako da je zaista veliki doživljaj i samo je čuti. U svetoj liturgiji, kad se čita sveto evanđelje, sam Gospod, braćo i sestre, ustima, grlom i preko glasnih žica, koje je sam razvukao tom svešteniku, govori sam, obraća se narodu, kao da je sam, ne kao, sam Bog je duhom svojim prisutan kroz svoju riječ. I to je veliki događaj. I zbog toga te riječi treba slušati sa velikim strahom i velikim poštovanjem i truditi se, uplašiti sebe, obavezati sebe tom zapovješću i truditi se da se ta zapovijest ispuni, da se ona živi, da se proživi, da postane sadržaj našeg srca i da se naš život upravlja po njoj. Ako nemaš drugi i bolji razlog, onda neka bude taj da je to Bog zapovjedio tvoga spasenja radi i da je to sveta volja Gospodnja. A smatramo da nema potrebe za boljim razlogom i da nema veće motivacije od te da se ispuni volja Gospodnja. Da ti čovjek budeš udostojen da čuješ volju Božiju i da budeš udostojen da je ispuniš, da živiš po njoj. Zamislite kakva je to mogućnost i kakav je to dar da čovjek živi po volji Gospodnje, da ga volja Božja pokreće, da volja Božja pokreće njegovu volju, da sveto evanđelje bude pokretač, odnosno volja Gospodnje izražena u svetom evanđelju bude pokretač njegovog srca, njegovih misli. To je, braće i sestre, zapravo ono čemu mi težimo. To je oboženje. To je sjedinjenje Boga sa čovjekom
koje je moguće postići. Ovo govorimo zato što je veliki prostor za prevaru i za obmanu. Mnogi ljudi misle da su u zajednici sa Bogom. Mnogi ljudi su žestoko prevlašćeni. Pogotovo mi pravoslavni. Kad kažemo da smo mi pravoslavni. Po čemu smo mi pravoslavni? Gdje je naša pravoslavnost? Gdje je naš život po volji Božje? Ako ga nema, ne možemo sebe nazvati pravoslavnim. Bolje je i poštenije sebe nazvati razbojnikom, bludnikom, farisejem i licemjerem. To bi bilo poštenije i mnogo bolje za naše spasenje, jer bi Bog našu molitvu brže uslišio, nego da sebe nazoveš pravoslavnim i time projavljuješ da si se prevlastio, jer životom svjedočiš da nisi od pravoslavnih. Jer pravoslavan, onaj koji slavi Boga na pravi način, je čovjek svetoga življenja. Čovjek koji živi po svetoj volji Božjoj i na taj način slavi Gospoda. To je pravoslavlje. Ili pravo življe. Zbog toga nemojmo dozvoliti sebi da budemo obmanuti. A živjeti u skladu sa voljom Božjom moguće, braći i sestre, samo u crkvi pravoslavnoj. I zbog toga nemojmo da gubimo dragocjeno vrijeme. Jer to što nas je Gospod milošću svojom prizvao u zajednicu svetih, to je u crkvu Božju, znači da mi podhitno to vrijeme treba da iskoristimo da bismo svoju volju sjedinili sa voljom Gospodnjom. Ako to ne budemo uradili, ako budemo koketirali u tom pravoslavnom ambijentu, ako tako prosto budemo živjeli, odnosno ne živjeli na izvoru života, mi ćemo biti najtužnija biće u svima svjetovima. I što je najvažnije, na taj način se nećemo spasiti. Možemo mi, braći i sestre, po čitav dan u crkvi da budemo. Možemo svakog dana da se pričešćujemo svetim tajnama. Ako mi svojim srcem ne budemo poštovali volju Gospodnju, ako ne budemo živjeli po volji Božjoj, nema tu ništa o spasenju, braći i sestre. Nema sjedinjenja sa Bogom. Zbog toga treba obratiti veliku pažnju, jer duh uninije svoje dejstvo može da pojavi i na taj način. Jer to su duh uninija, iza njega postoje još samo dva opasnija duha od njega. To je duh taštine i duh gordosti. Znači, njihova dejstva su vrlo opasna, ubitačna i tiha. On čovjeka može da drži u ropstvu, može da ga drži okovanog, a pri tome da mu dopusti da se kreće, da kažemo, u crkvenom ambijentu, da bude i domaćin slave, da poštuje običaje, da ode i u crkvu. Može, recimo, i da živi redovnim crkvenim životom, ali u spoljašnjoj formi, a da se iznutra ne mijenja, da mu volji daje i dalje ostane okuštana, tvrda i pala i protivna volji Božje. I na taj način projavljuje da se svojom voljom, svojim srcem, svojom dušom nije sjedinio sa Gospodom. A ne sjediniši se sa njim, mi, braći i sestre, nismo ostvarili cilj našeg življenja, mi se ne sjedinimo sa jedinim Spasiteljem, sa jedinim koji može da nam da život vječni i koji sobom može da nas oslobodi od strasti. Jer srce koje živi po volji Božje, braći i sestre, upravo na taj način oslobađa srce od ropstva strasti. I zbog toga sve zapovijesti Gospodnje, to je vrlo važno da znamo, sve zapovijesti Gospodnje, nemojmo mi to da tumačimo šta treba, da li treba i kako treba. Bog je zapovjedio i u toj zapovijesti sve je dobro organizovano i precizno postavljeno, vrlo precizno. Ti u tome nemoj da brineš, to je Gospod uradio. Formulisao je zapovijest tako kako je formulisao. Nemoj mnogo da se petljamo u to. Ako je zapovjedio da treba oprostiti, ako je zapovjedio da ne treba osuđivati, ako je zapovjedio da treba biti milostiv,
koji je zapovjedio sve što je zapovjedio, u tim zapovjestima, kao u tabletama, koje recimo progutamo, a ne znamo šta je u njima, ali znamo da imaju ljekovita sredstva, pa ih prosto progutamo i ona se u nama rastvore, nađu bolesna tkiva i liječe. Tako i zapovijesti Božje, formulisane kako ih je Bog formulisao i zapovjedio, braći i sestre, jer u zapovijesti postoji i impuls, a impuls to je snaga, početna snaga koja izvire iz bića Božjeg. I čim je čovjek prima i počne da živi u njoj, on je već primio i silu Božju, ili počeo da prima. I u onoj mjeri u kojoj ispunjava zapovijest Gospodnju, bilo koju od zapovijesti, on kroz nju, gutajući prije svega srcem, umom i srcem, prima i silu Božju. I kroz silu Božju vraća srce u svoj normalan tok, vraća mu svoj rad, takt, ritam i tako srce zapravo ozdravira strast. Zašto ovo govorim? Zato što je to jedini metod isceljenja od strasti. Postoji bezbroj nekih pokušaja, ali oni su svi neuspješni. Znate, svako pokušava da se oslobodi, da bude slobodan, da bude uredan čovjek, svako traži mir, znate. Ali da bi se stekao mir, čovjek mora da se sjedini sa izvorom mira, istinskog i vječnog mira, ne lažnog mira, a to je Gospod, Isus Hristos, i on je tu mogućnost dao, opet ponavljam, opet i opet, zato što je to vrlo važno danas, vrlo ugroženo u svojoj pravoslavnoj crkvi. Ovo govorimo zato što van pravoslavne crkve ispuniti svete evanđelske zapovijesti je potpuno nemoguće, braći i sestre. Jedan od otaca kaže vrlo mudro i vrlo pronicljivo da je van pravoslavne crkve potpuno nemoguće pokajati se, a pokajanje je početak spasenja. Ako je nemoguće pokajati se, kako onda možemo govoriti o bilo kojem drugom koraku, narednom? Ako ne možeš da povučeš prvi potez na putu spasenja, kako ćeš povući ostale složenije? Zbog toga je vrlo važno da iskoristimo ovu veliku milost Božju, da smo u pravoslavnoj crkvi. Velika milost Božja, nedavno smo malo bili i van okvira naše krvlju mučeničkom osvećene zemlje i vidjeli kako to može da bude, braći i sestre, u zapadnim zemljama. To je katastrofa. Katastrofa. I zbog toga ovo treba da primimo kao veliki blagoslov, kao veliku mogućnost i da je iskoristimo na precizan, na mudar način. Dao nam je Bog sve, dao nam je sebe, dao nam je pravoslavnu vjeru, znači taj spasonosni ambijent, tu laboratoriju spasenja. I zaista svako gubljenje vremena je projava velikog neznanja, velike drskosti.